Dobar dan, pratite emisiju Federacija danas. Predsjedatelj Vijeća ministara BiH Denis Zvizdić sastao se u Bratislavi sa premijerom i ministrom vanjskih i europskih poslova Slovačke Robertom Ficom i Miroslavom Lajčakom. Razgovarali su o prioritetima ove države uoči preuzimanja predsjedanja Europskom unijom. U tom kontekstu rečeno je ako Bosna i Hercegovina ispuni preostale uvjete, postoji šansa da se to dogodi u srpnju na sastanku Vijeća za vanjske poslove Europske unije. Premijer Slovačke je naglasio i da je njegovoj zemlji stalo da naša zemlja napravi pozitivan korak ka Europskoj uniji tijekom slovačkog predsjedanja. Rekao je da u sljedećih 6 mjeseci Bosna i Hercegovina može napraviti veliki napredak i da je važno iskoristiti prijateljstvo Slovačke na ovome putu. Članovi oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine sastali su se sa ministrom vanjskih poslova Republike Bugarske Danijelom Mitovim. Glavne teme sastanka bile su unapređenje bilateralnih odnosa dviju zemalja te evropski put naše zemlje. Sudionici su ocijenili pozitivnom aplikaciju Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji, ali je poručeno i da naša zemlja mora nastaviti provođenje usvojene reformske agende kako bi dobila pozitivan odgovor na podnesenu aplikaciju. Ministrica obrane Bosne i Hercegovine Marina Pendeš je na prijemu za osoblje Centra za obuku mirovnih operacija izjavila da akcijski plan za članstvo u NATO-u ne mora biti aktiviran na predstojećem samitu alijanse, ali očekuje pozitivne pomake. Što se tiče predstojećeg samita u Varšavi, ja očekujem da će se za Bosnu i Hercegovini dati jedna pozitivna poruka. Samo aktiviranje mapa, znači ne mora se desiti na samitu. Aktiviranje mapa može biti sutra. Može biti sutra ukoliko države partneri, odnosno članice NATO-a, prepoznaju kredibilan napor. 3 su dana prošla otkako je gradonačelnik Bihaća Emdžad Galijašević uhićen u svojim službenim prostorijama dok je primao mito. On i njegov savjetnik ovlašten da ga mijenja u odsutnosti, Smail Turmanović, su u jednomjesečnom pritvoru, pa je pitanje ima li grad Bihać ovoga trenutka izvršnu vlast, a i bihačka SDA će po svemu sudeći za predstojeće izbore morati tražiti novoga kandidata. Izvršni odbor SDA Bihaća ni danas doduše nije zauzeo konačno stajalište glede ranije najavljene ponovne kandidature Emdžada Galijaševića u izbornoj utrci za mjesto gradonačelnika Bihaća, no učinit će to, kazano je nakon cjelodnevne sjednice ovog tijela, svakako što prije, imajući u vidu rokove za dostavu kandidacijskih lista koje je propisalo Središnje izborno povjerenstvo. Evo poruke koja je danas poslana. SDA Bihać očekuje od svih izabranih zvaničnika da pored odgovornosti prema stranci budu svjesni i individualne, moralne i krivične odgovornosti i u tom smislu podržavamo rad svih nadležnih institucija u okviru zakona. U Bihačkoj vladajući stranci svjesni potrebe nesmetanog funkcioniranja gradske uprave dodaju bit će ponuđeno najbolje rješenje u skladu sa statutom grada Bihaća. U međuvremenu Galijašević je, premda u pritvoru, ovlašten potpisivati sve akte iz svoje nadležnosti ili zato ovlastiti iz gradske uprave nekog tko nije također u pritvoru. No ukoliko takva situacija s izvršnom vlasti potraje, očekuje se i reakcija zakonodavne. S obzirom da je ovakva situacija nije predviđena sadašnjim zakonskim propisima i ukoliko ovakva situacija potraje, gradsko vijeće će tražiti očitovanje od nadležnih institucija, prije svega tu mislim na Ministarstvo pravde, Federalno ministarstvo pravde, od kojih ćemo tražiti upute o daljem postupanju. Jer ovakva situacija stvarno u sadašnjim zakonskim propisima nije decidno razrađena. Nakon što su u srijedu uhićeni dok su primali mito, gradonačelniku Bihaća Emdžadu Galijaševiću i njegovome prvom suradniku Smailu Toromanoviću sud je na zahtjev tužiteljstva Unsko-sanskog kantona odredio mjeru pritvora u trajanju do mjesec dana, a obrana obojice osumnječenih najavljuje žalbe jer drže kako nema opasnosti da bi njihovi branjenici mogli utjecati na svjedoke. I načelničke pozicije u općinama Srednjobosanskog kantona stranke okupljene oko HNS-a idu zajedno u 10 općina. SDA će također njihovim stopama, ali u 8 samostalno i sa aktualnim načelnicima. Najzanimljivije je u Bugojnu gdje, iako po međustranačkom dogovoru, SDA ovdje ne daje kandidata, sudeći po imenima sva 3 bošnjačka su iz SDA. Kandidiranje za lokalne izbore u ovom kantonu i pored javno izrečenih stavova o čvrstim dogovorima unutar koalicija u Hrvatskom i Bošnjačkom korpusu, dobrim poznavateljima političkih prilika otkriva da se ipak radi po principu procjene lokalnih političara. U većini općina idu zajedničke liste,
znači zajednice liste stranaka HNS-a, mislim da su jedna ili dvije općine tu iznimka. Nezvanično, HDZ Bosne i Hercegovine samostalno će u Busovači i Kreševu. Od 12 općina SDA ide u 10, od čega samostalno u 8, gdje i danas ima svoje načelnike i to sa istim imenima. Koplja su se najviše lomila oko Bugojna, gdje su SDA i SBB prvo planirali, a potom odustali od podrške nezavisnom kandidatu Hasanu Ajkoniću. SBB će predložiti kandidata za načelnika općini Bugojno, a podržat će ga SDA. Naravno, s druge strane, u svim drugim općinama SDA će predložiti svog kandidata, a podržat će ga SBB. Nezvanično, radi se o Harisu Mujiću, predsjedniku Međlisa islamske zajednice, inače kadru SDA, koja je očigledno postala rasadnik kadrova u Bugojnu. Potvrđuje to i činjenica da se uz nekadašnjeg SDA ovog načelnika, sada nezavisnog kandidata Ajkonća, kao nezavisni kandidirao i aktuelni SDA vijećnik Asmir Karadža. Zanimljivo je da praktično u ovom gradu, svojoj bazi, SDP nema kandidata. Jednog od nezavisnih kandidata zove se Asmir Karadža, on je po struci doktor, bit će podržan od SDP-a i DF-a. No iako javno ističu podršku Karadži, indikativno ipak da ovdje ne očekuju pobjedu. Njihove želje usmjerene su prema Busovači, gdje su prije 16 godina imali načelnika. U SDA-u su svjesni da udruživanje stranaka sa hrvatskim predznakom ponovnu pobjedu u Vitezu, ali nekim drugim općinama svodi na gotovo nemoguću misiju. Tamo je skoro definitivno da će iz reda bošnjačkog naroda, iz različitih političkih opcija, biti dva kandidata. A s obzirom na to da je HDZ, da Hrvati imaju veće glasačko tijelo, vrlo teško je da čak i u Busovači to ostvarimo. Do izbora je praktično još malo, a svi bi da budu pobjednici, no ukoliko je to za utjehu SDA već sada u Bugojnu, apsolutno prva. Barem po imenima kandidata za načelnika koji su donedavno imali njenu partijsku knjižicu. U Srebrenici je održan sastanak roditelja osnovaca bošnjačke nacionalnosti prve osnovne škole u Srebrenici i načelnika općine povodom problema o nazivu jezika u đačkim knjižicama, koje ova djeca po svemu sudeći neće dobiti. Bez knjižica će ovoga lipnja ostati 280 đaka bošnjačke nacionalnosti, što predstavlja 60% učenika prve osnovne škole u Srebrenici. Jedan od važnijih zaključaka je i da će svi oni koji su u knjižice upisali jezik bošnjačkog naroda biti kazneno gonjeni. Poručili su da bošnjačka djeca neće napustiti ovu školu. Ako je potrebno da pod istim krovom budu dvije škole, onda će tako i biti. U našoj nacionalnom biću koje je, nažalost, evo, protekle 4 godine, početkom dole u Konjević polju, koje mi nismo prihvatili ozbiljno, mislili smo, ajde, dešava se dole u Bratuncu, u Konjević polju, neće kod nas, otprilike, bojim se da mora izraziti se na jedan grub način. Ja sjećam, bio sam dječak 13 godina, sam imao kad su moji roditelji u kući razgovarali, kaže, puca se u zvorniku, pusti. Vrijeme je za priče iz Tuzlanskog kantona. U studiju nas očekuje kolegica Slepčević. Dragana, dobar dan. Dobar dan iz Tuzle. Demobilisani borci i ratni veterani u Tuzlanskom kantonu žive sve teže. Zbog PTSP-a ne mogu dobiti posao, a vlast ih ni nakon 20 godina od završetka rata nije priznala kao zakonsku kategoriju koja bi trebala imati materijalnu pomoć od države. Pored toga, demobilisani borci ne mogu imati ni veteranski centar u kojem bi bez stigmatizacije ratni veterani dobili adekvatnu zdravstvenu pomoć. Dvije decenije nakon rata, ratni veterani koji su svojim tijelima branili državu, na ulici moraju tražiti svoja prava. Traže da ih država konačno prizna kao zakonsku kategoriju koja mora imati zasluženu invalidninu. Jusuf Đanić je 4 godine branio državu od agresora, a danas nema za komad hljeba. Živimo u najtežim uslovima što se tiče. Dva put kičmo operico, sa živcima nisam dobar, nisam ništa apsolutno. Nigdje ne radim. Žena kod kuće ne radi, domaćica žena, nemam otkle ni nigdje, ni dinara, ništa nema. Naši članovi ne mogu ostvariti svoja prava po pitanju, znači, i penzija, invalidnosti, i uskraćeni su im prava i na lijekove. Neki lijekovi koji su potrebni, koji moraju članovi koristiti, čas su na eksocijalnoj listi, čas nisu, čas ih pomjeraju, čas su moraju plaćati. Nedžad Pirić 2 puta je ranjavan, liječi se od PTSP-a, za državu je dao sve, a ona mu nije vratila ništa. Mi smo bukvalno po neki kontejner, da kažem, za papir koji
koji stalno prima negativu i kad se ne prazni dolazi do pucanja. Nakon agresije demobilisani borci armije Republike Bosne i Hercegovine ostajali su bez posla u firmama koje su uništene u pljačkaškoj privatizaciji u Tuzlanskom kantonu. Vlast ništa nije učinila da ih zaštiti i socijalno zbrine. U takozvanoj tranziciji koju su nam ponudili kao neku nadu, znači koja je definitivno jedan debakl, znači obzirom na način kako se privatizirao društveno vlasništvo, ti ljudi umjesto da su zapošljavani i da su pravi programi zapošljavanja i da oni sa preostalom radnom sposobnosti dobiju posao i da onda žive od svoga posla, oni su znači one postojeće poslove gubili na jedan čudan način. Zbog toga ratni veterani traže da vlast hitno usvoji izmjene zakona i pomjeri dobnu granicu koja će umjesto dosadašnje 1997. biti 2007. godina za utvrđivanje nastanka PTSP-a. Također, više od jedne decenije traže formiranje veteranskog centra u kojem bi svim demobilisanim borcima oboljelim od PTSP-a bila pružena adekvatna i stručna ljekarska pomoć. Ti veteranski centri su takvi da ljudi ne moraju ići psihijatru, nego znači kroz veteranski centar se primijeti šta je njihov problem, a da oni ne budu proglašeni psihijatrijskim znači bolesnicima, što je njih strah. Kantonalna vlast ih nije prepoznala kao boračku kategoriju koju treba finansijski pomoći. Zbog toga ponovo apeliraju na vladajuće stranke u federaciji da konačno prekinu dosadašnju praksu davanja lažnih obećanja borcima koji traže samo ono što su zaslužili, časno braneći svoju državu. U narednim minutama nešto laganija tema. Svečano planiranje otvorenja nove sezone rada na Tuzlanskim jezerima planirano je za sutra. Biće organizovan Family Day koji će posjetiteljima ponuditi mnogobrojne zabavne sadržaje. Ulaz je besplatan. Tuzlanska slana jezera još od 1. juna otvorena su za kupače. Za sada su to uglavnom penzioneri i djeca koji koriste svaki sunčan dan za boravak na ovoj najpopularnijoj turističkoj destinaciji na području Tuzlanskog kantona. To je bolje nego more. Verujte, ja nisam bio 4 godine na more zbog toga što ovo mi više odgovara, blizu. Svi smo oduševljeni kad dođemo ovdje. Evo, baš su mi djeca stigla iz inostranstva i kažem idemo da malo djeca tu dođu, iako još je malo hladnije vrijeme za njih. Odgovara prvo financijski, a drugo društvo je bolje ovdje, imamo, stari smo znanci, igramo karte i tako malo se kupamo, zabavljamo se. Sutra će početak sezone i zvanično biti obilježen dodatnom ponudom. Imaćemo dvodnevni program u formi Family Day, dakle zabave za cijelu porodicu, počeo od zabavnih programa i do na neki način sajamskog tipa obilježavanja sa našim dobavljačima koji će ponuditi svoje proizvode našim gostima sutra u toku cijelom danu. Uz to u Panonici i ove sezone nude svoje redovne sadržaje. 3 slana jezera sa zdravom ljekovitom vodom, slane slapove, otvoreni fitness centar, arheološki park, arheološku postavku Panonskog mora, dječji zabavni park i još puno dnevnih sadržaja u formi zabave naravno i ugostiteljstva, jer sve ono što gost traži upravo ima unutar kapija Panonike. Cijena ulaza je na nivou prošlogodišnje, razvrstana je po kategorijama i iznosi od 1 do 4 marke, zavisno od mjeseca ili dana u sedmici, dužine boravka i populaciji kojoj gost pripada, a dostupne su i sezonske karte. Prošle godine kompleks Panonike posjetilo je 450.000 gostiju, što je rekordan broj od kada jezera postoje. Iz ITC-a Tuzla na kraju ćemo poželjeti ugodan vikend i srdačne pozdrave do narednog uključenja. Hvala Dragana i ugodan vikend i vama. Danas u Orašju predstavnici talijanskog veleposlanstva izvršili podjelu jednog od paketa pomoći koji su obećali poljoprivrednicima postradalim u poplavama u Oraškoj općini. Paket pomoći koji je danas podijeljen za 124 poljoprivredna domaćinstva postradalim od poplava s područja općine Orašja ukupne je vrijednosti od 155.000 konvertibilnih maraka, a sadrži živu perad i piliće te hranu i opremu za poljoprivredu. Područje općine Orašje ćemo imati još pomoć 2 veterinarske stanice, pomoć 6 malih i srednjih preduzeća koja su stradala u poplavama u maju 2014. godine i isto tako kupovina jednog aparata za analizu zemljišta. Današnji paket pomoći je prema raspisanom natječaju imao za cilj da obuhvati što više korisnika i da bude ravnomjerno raspoređen, a takvim načinom neki korisnici su zadovoljni, a neki nisu. Ja konkretno sam dobio hranice, 3 hranice za svinje. Pa na ovu količinu koliko je stradalo, to je kap u moru, ali
hvala Bogu, pa i to smo dobili. Bolje išta nego ništa. Iz Kopanice sam pretrpio jako veliku štetu, gdje je dolazio italijanski ambasador, tri puta je dolazio i gdje nam je obećao da će nam pomoći u sanaciji naše farme 60 sa 12, kapacitet 12.000 pilićom. Nezadovoljstvo je najviše kod onih koji su pretrpjeli najveće štete, jer sve što su dobili još je daleko od onoga što su izgubili. Međunarodni festival animiranog filma NAF 2016 počinje uskoro. Kakav je program ovogodišnjeg festivala, reći će nam kolege iz Mostara. Rosanda, dobar dan. Dobar dan, Sanja, tebi i svim gledateljima Federalne televizije. Danas je predstavljen program 11. Međunarodnog festivala animiranog filma NAF 2016. koji će se održavati od 25. lipnja do 1. srpnja. Osim u Neumu, filmovi će se prikazivati u Posušju, Mostaru, Trebinju, Stonu i Cetinju. Za sudjelovanje na festivalu ove godine, ističu organizatori, pristigao rekordan broj prijava, ali nažalost bez autora iz Bosne i Hercegovine. Na adresu NAF-a je ove godine pristiglo oko 700 animiranih filmova autora iz 59 zemalja svijeta. 55 filmova će se naći u natjecateljskom dijelu, a 20 u programu Panorama. Prvi put su svoje filmove poslali autori iz Ujedinjenih Arapskih Emirata te Sjeverne i Južne Koreje. Ove godine dolaze autori iz Brazila, iz Sjedinjenih Američkih Država, Švicarske, Francuske, Njemačke, Rusije, Tajvana, Italije, Hrvatske i Srbije. Jedino iz Bosne i Hercegovine imamo goste, nemamo autore. I ove godine na NAF-u će biti organizirana predavanje iz svijeta animiranog filma. Njemački oskarovac Thomas Steilmach i Amerikanac Romano Lopez ovogodišnji su gosti predavači. Sa Lopezom i s ovim Njemcem zaokružena je kompletna elita svijeta animacije i svi važni autori su u Neumu pokazali svoje filmove. Klub animatora Mostar i Studio Neum već 4 godine surađuju na organizaciji NAF-a, te će uz goste i sudionike na festivalu biti 7 polaznika kampa crtanoga filma, koji se održava u veljači ove godine u Mostaru. Predstavnici Ministarstva prosvjete, kulture i sporta Hercegovačko-neretvanske županije uručili su danas priznanja za učenike osnovnih i srednjih škola koji su u školskoj 2015-2016. godini proglašeni učenicima generacije. Takvi su učenici, poručeno je, najbolji pokazatelj da ova zemlja ima budućnost i da se zalaganje i trud uvijek isplate. Najbolji učenici osnovnih škola imat će prvenstvo prilikom upisa u srednje škole, dok će najbolji srednjoškolci dobiti stipendije, odnosno subvencije. Priznanja je dobilo 87 učenika koji su kroz svoje školovanje bili najmarljiviji i dokazali da je znanje moć. Uvijek se znanje isplati, jer ona čovjek koji zna je samostalan, slobodan i uvijek može da radi ono što mu je volje. Učenici nisu krili zadovoljstvo, ali i ponos, jer su za svoj trud i zalaganje dobili i konkretnu potvrdu. Njihovi savjeti su trud i rad. Slušat na satu i rad zadaću, učit naravno 2 sata dnevno. Ja razmišljam da upišem pedagošku gimnaziju, a poruka je svima da uče je i da se trude, jer se trud uvijek isplati. Ponosni su bili i nastavnici te profesori nagrađenih učenika. Ovi učenici su zaista i ponos škola iz kojih dolaze i oni su ti koji su većinu posla, da kažem pod navodnicima, nosili u svojim školama, podsticali i ostale učenike na rad, da se aktivnije uključe u sami rad. Nagrade su dodatni poticaj i vjetar u leđa učenicima da istraju na svome putu. Njihovi roditelji i nastavnici vjeruju kako će ih društvo prepoznati kao vrijedne mlade ljude koji će nakon završenog školovanja dobiti posao i ostati u svojoj zemlji. Naše javljanje završavamo lijepim vijestima. Naime, na magistralnoj cesti između Širokoga Brijega i Mostara, danas oko 14 sati, dogodila se teška prometna nesreća u kojoj su 2 osobe smrtno stradale. U nesreći su sudjelovali kamion i osobno vozilo, a nesreća se dogodila u mjestu Žvatić, općina Široki Brijeg. Sanja, toliko za danas iz Mostara. Hvala, Rosanda. U galeriji 11. juli 1995. otvorena je izložba plakata Pozdrav iz Sarajeva 1993. skupine Design Trio iz Sarajeva. Radi se o originalnim plakatima nastalim za vrijeme opsade Sarajeva, kojim su autori Bojan i Dalida Hadžihalilović te Leila Mulabegović Hat
ratnih godina poslali poruke o neuništivosti duha, kulture i umjetnosti. Članovi ateljeja Design Trio Sarajevo tokom opsade Sarajeva kreirali su seriju razglednica Pozdravi Sarajeva, koristeći motive iz popularne kulture kako bi poslali poruku o ratnoj svakodnevnici grada. Danas, više od 20 godina kasnije, ova postavka zapravo je posvećena mlađim generacijama. Ova izložba je zapravo postavljena najviše radi onih koji su rođeni u to vrijeme, kada smo mi slali ove poruke i kada smo slavili život grada. Otvorenju izložbe prisustvovala i historičarka umjetnosti iz Milana Manuela Gandini, koja je i tih ratnih godina prepoznala važnost rada Design Tria. Kao što je govorio Goldenstein, rat nikada ne završava. Mislim da je ova izložba danas jako važna, kao i ova galerija, jer su to dokazi otpora. Smisao umjetnosti uvijek je u poruci. Ona koju je Design Trio iz Sarajeva poslao ratnih godina i danas vrlo jasno odjekuje, a to je da niti jedna opsada, nemir ili ratovi ne mogu uništiti duh umjetnosti. Izložba u galeriji 11.7.95. bit će otvorena do maja 2017. godine. Iza nas je najtoplija noć zabilježena u Sarajevu u posljednjih 4 godine. Kako su potvrdili iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda BiH, izmjerene su visoke temperature zraka, a ova pojava se stručno naziva tropska noć, jer temperatura nije padala ispod 20 stupnjeva. Tropska noć je iza nas. Temperature nesvakidašnje za ovo razdoblje. Vi niste imali priliku da vidite 26 ili 27 stepeni noću nikada prije. I tijekom dana slična situacija. Temperature širom BiH dosežu i do 36 stupnjeva. Ali veći problem od temperature jesu stalne promjene vremena i sparina koja otežava disanje. Razlog ovakve neuobičajene tople noći je u izraženom južnom strujanju, uslijed kojeg u naše krajeve dotiče toplao zrak sa sjevera Afrike. Ali ovakve oscilacije vremena donose i nelagodu građanima. Budila sam se cijeli noćin. Nisam ja zapamtio ovo svoje godine ovako. Noć da bude tako. Mnogi građani traže spas u hladovini, a medicinski radnici savjetuju da se bespotrebno ne izlažete suncu. Preporučljivo je piti što više tekućine, jer zbog visoke temperature dolazi do širenja krvnih žila, pa može doći do pada krvnog tlaka i stanja kolapsa. A onima koji izlaze vani, savjetuje se slojevita odjeća, zaštitne naočale, a upozorava se i na visok indeks UV zračenja. Na kraju emisije pogledajte još kako će vrijeme biti sljedećih dana. Sutra će u našoj zemlji prevladavati umjereno do pretežno oblačno. Lokalni pljuskovi su mogući u središnjim, istočnim i jugozapadnim područjima Bosne. Jutarnje temperature od 12 do 17, na jugu od 16 do 21, a dnevne od 26 do 32 stupnja. Oblačno vrijeme sa pljuskovima i grmljavinom zadržat će se i u nedjelju i ponedjeljak. I dalje spadne. Temperature do 33 stupnja. U Federaciji danas toliko. Hvala što ste bili s nama i ugodan vikend.